kakvi ukusni medvjedići od marmelade. Stani! Ne možeš ići kod zubara sa slatkišima. Oh, ne gledaj mene, ja sam medicinska sestra. Ne mogu, ali ti si pacijent. Što? Oh, što da radim s kolom? Izvoli. U redu, uliću je u infuzijske vrećice. Nitko neće ni shvatiti ovaj trik. Evo, spremno. Nadam se da će uspjeti. Savršeno! Hej, hoću li proći? Hvala ti, draga. O moj Gdje Bože! gledaš? Ko? Ne obraćajte pažnju na mene, dečki. Mogu li ići prva? Bog. Oh, hvala, dečki. Doviđenja. Dobar dan, gospodine Zubar. Spremna sam za pregled. Oh, imam strašnu zubobolju. O, da, naravno. Hej, ovdje sam. Želim popiti malo kol. Pa, možda će pomoći mojim živcima. Čini se da nema mirisa iz mojih usta. Pa, možemo početi. Što je s vašim dahom? Gospođo Eni, pričekajte trenutak. To je Coca-Cola. Izađite. Oprosti, uzet ću ovo. Stavit ću to u ovu kutiju. O, Bože! Ne, neću dati svoje poslastice nikome, ali imam sjajnu ideju. Bingo! Pokazat ću ti sada. Trebam bocu sprajta. I ulimo to u ovu torbicu. Stop! Ne možeš to imati. Oh, je li to doktor? Naravno, uđite. Zdravo! Dobar dan, gospođo Jill. Sjednite. Čekaj sekundu. U redu, imam vremena popiti malo sprajta. Što je to za zvuk? Gospođo Jill, jeste li nešto pili? Jupi, završio sam. Jesi li siguran da nisi ti? To je tako dobro. Što? Prekinite. Jedeš marmeladu. Odlazi. Slatkiši neće pomoći tvojim zubima. Pa, možeš ih kasnije uzeti. Što? Ne možeš jesti slatkiše? Hitno moram smisliti nešto. Tako je, bit ću medicinska sestra. Sigurno me neće zaustaviti jer sam zaposlenica. Znam pravila. Pa, idemo. Oh, zdravo, doktore. Zdravo, sestro. Pa, idem. Čini se da je uspjelo. I možemo početi. Moram sve pojesti prije nego što mi netko uzme. Wow. Oh, da. Jesi li ti pacijent? Moj? Pa, pokušat ću ti pomoći. Oh, to će biti dovoljno. Moram mu dati injekciju. U redu je. Tko si ti? Što radiš? Oh, nećeš pobjeći od mene. Što je s mojim zubom? Bog. Oh, ne možete ući sa slatkišima. Uzet ću ovo. Sada možete proći. Izvolite. Molim. Ne mogu imati slatkiše, ali imam ideju. Imam pauka u torbici i on je na daljinskom upravljaču. Upotrijebit ću ga za nošenje slatkiša. Da, korisna stvar. Hajde, Karlo. Unučice! Čekaj, nešto nije u redu. Bože, što je ovo? Ima ogromnih paukova. Osjećam se loše. Ne. Gospođo Ani. Ustani. Hajde. Jesi li dobro? Što? Dobar dan. Jeste li vi gospodin Frank, moj zubar? Da, ja sam. Sjedi. Pričekaj sekundu. Trebam vidjeti tvoju karticu. Sjajno! Dok je on ometen, mogu pojesti svoj KitKat. Hvala ti, Karl. Žao mi je. Da, Kare, hvala puno. Pauk? Ne u mom uredu.
Jesi li ubio mog Karla? Ovo nije moje. Oprosti. Žao mi je. To je tako čudno. Stani. Jesi li vidio znaka? Ne možeš ući s bombonima. Hvala ti. Prestani s tim. Jesi li to vidio? Onjan. Tako sam umoran od objašnjavanja svima. Aha, imam te. Čekaj sekundu. Imam ludu ideju. Što? Gdje je vodica za ispiranje usta? Stavio sam je... Evo! Nije primijetila. Sada ću sve napraviti. Trebam bocu. Izliti ću sve i malo sprajta. Ljudi, pogledajte. To je tako cool. Imam nešto paste za zube. Pa zapravo to je guma za žvakanje. Osvježimo se za sreću. Pa, idemo. Stani mirno. Daj mi slatkiše. Tekućina za ispiranje usta i pasta za zube? Malo čudno, ali uđi. Dobar dan. Trebam li sjesti u stolicu? Odlično. Pokaži mi kako pravilno četkati zube. Da, shvatio sam. U redu. Hvala za četkicu za zube. Pa, nanijet ću pastu za zube na četkicu i prati zube kružnim pokretima. Radim li to ispravno? Treba mi vodica za ispiranje. Savršeno. Da. Moram to ispljunuti. Popio sam ga, oprosti. Što? Hej, što to imaš? To je gazirano piće. Odlazi. Djevojko, već se približava vrijeme tvog termina. Ne, jako sam uplašena. Možeš li ići? Hajde. Čekaj, moram te provjeriti za slatkiše. Je li to čokolada? Što? O moj Bože. To je bolje. Uđi. Ne. Što da radim? Točno. Nisam za ništa donijela Medvjedića. Moramo ga iskoristiti do kraja. Pa, Medvjediću, pomozi mi. Nadam se da ti ne smeta. Malo ću te ometati, ali to je za bolje. Tako je. Da, dolazim. Stani. Tko je to? Ne, moj Medvjedić. Ne želim ići bez njega. U redu, uđi. Samo ću biti tiho. O moj Bože! Bog, došao sam popraviti zube. Što? Gospodine stomatologu? Čekaj se. Da, čekaj sekundu. Otvori usta. Ajde. Daj mi medvjeda. Želim svog medvjeda. Što? Moje. U redu. Ostavi medvjeda. O moj Bože. Vrijeme je za slatkiše. Ne mogu više. Skittles, obožavam ih, pa spreman sam. Stani! Daj mi slatkiše i onda možeš ići. Čekam. O moj Bože. Ne želim to napraviti. Što je ovdje? Čokolada? Uzimam i to? Pa, što je ovdje? Jesi li ništa čuo? Ne. Ne! Moram smislit nešto. Ventilacija. U redu. Sada idemo pravo do zubara. Malo je teško, ali učinit ću to. Što? Evo ga. Dakle, gdje je doktor? Ne. Padam. Slijetanje nije bilo meko, ali bit će u redu. Doktore? Što ti radiš ovdje? Kako to? Pojeo si sve zaplijenjene slatkiše. Užas! Nudiš mi zalogaj? Prihvatit ću ga. Volim Kit Kat. Ukusno! Jeste li voljeli ovaj video? Ovo mi je najdraži doručak.
Lako. I znanost će mi pomoć. Već sam naučio kako povećat kečap. Sve za moju sestru. Za početak trebaš staviti kalup na tavu. Moje u obliku zečje glave. Zatim nekoliko jaja. Oh ne. Trebaš odvojiti bjelanjke i žumanjke. To treba učiniti jer su oči mog zeca žumanjci. Ostatak njegovog lica su bjelanjci. Oni sigurno dobro broje. Djed, što misliš? Vrijeme je da počnem. Što će ona učiniti za znanost? Pa vrijeme je da testiram svoj povećavajući zrak na jajima. Čini se da ga nisi povećao, već smanjio. To nije smiješno. Nešto je pošlo po zlu. Ne brini. Sigurno ću uspjeti. Pa, jesi li već ljubomoran na mene? To više nije samo znanost. To je prava magija. Super! Vrijeme je da ubacim ovo ogromno jaje u tavu. Ovdje ga sigurno neće biti moguće razbiti. To je sjajno. Ova tvoja znanost je glupost. Evo, moje glavne vještine. Učinit ću nešto stvarno neobično za Viki. Prvo, treba razbiti jaja u posebne kalupe. Jedan kalup za jedno jaje. Zatim ih staviti u kipuću vodu. Dok se jaja kuhaju, napravit ću sendvič. Prvo, treba zgnječiti avokado i namazati ga na krug. Dobivena jaja treba rasporediti oko toga. Pogledaj, izgleda kao zeko koji sjedi na travnjaku. Zar to nije preslatko? Više volim svog zeca. Ima tako velike oči. I postao sam tvorac najvećih jaja. Viki to sigurno nikad prije nije probala. Malo kečapa, kojeg sam povećao na samom početku, također ne škodi. Pa Viki, vrijeme je da izabereš pobjednika. Sve izgleda tako ukusno. Mislim da ću prvo probati zečja jaja moje sestre. Ideja je cool. Ima nevjerojatan okus. Stvarno mi se sviđa. Jako mi je drago. Što je to zanimljivo što je kuhar pripremio za mene. I opet zeko, ali ovaj put je potpuno drugačiji. Da vidimo. Ukusno. Znao sam to. Jaja, da, ali mrzim avokado. Želim ispljunuti tu stvar. I što je ovo? Djede, kakvo je to divovsko jaje? Ne, neću dopustiti eksperimente na sebi. Dakle, sestro, ti si pobjednica. To je sjajno, sjajno i tebi bi se Viki svidjelo. A u drugom krugu želim da mi napraviš koktel. Znam nekoliko fora recepata. Ovo je vrlo zanimljiv test. Koktel? Lako! Nije mi strano miješati sve vrste tekućina. Za početak želim kuhati lizalice na štapićima. Da bih to učinio, ulit ću lizalice u tekućem obliku u kalupe. Nakon toga umočim štapić tamo, prethodno posut šećerom. Ostaje označiti vrijeme. Lizalice će uskoro biti gotove. Idem malo odspavati. On stvarno spava. On će praviti manje buke. A ja želim napraviti jagode, Sprite i malo leda za koktel. Napravit ću to u blenderu kako bih dobila pravi koktel. Točnije, njegov prvi dio. Fenomenalno. Mango će ići sljedeći. Također ću ga pomiješati sa Spriteom i ledom. Nakon toga ulit ću drugi sloj u ovu veliku čašu. Ali to nije kraj. Kada ću iskoristiti moje omiljene bojovnice? Ovo će biti posljednji treći sloj mojeg koktela? Da, ispalo je bolje nego u hotelima na najboljim odmaralištima. Ako ga ukrasim jagodom i kriškom slamke... što je to? Čini se da je sve spremno. Volim lizalice. Ispale su odlično. Ba, jesi li ljubomoran na mene?
Pogledaj kako su ovi kristali cool! To nije sve. Sada ću uzeti čašu i umočiti je u obojeni šećer. Nakon toga treba ubaciti lizalice u ove čaše. Dodati malo leda i sprajta. Ispalo je super. Oh ne. Bingo! O, imam ideju. U svoj koktel ću samo pomiješati Vikine najdraže poslastice. Počet ću sa Skittles bombonima. Da, čak ni ja ne mogu proći pored njih. Tako su ukusni. Bit će na dnu mog akvarija, kao kamenčići. Ledena marmelada i neka plava fanta. To će biti osnova koktela. Pogledaj, vrlo je slično akvariju. Viki, vrijeme je za probati. Kako ovi kokteli izgledaju cool? Možda ću prvo probati ovaj morski koktel od svoje sestre. Prekrasno i ukusno. Posebno za tebe. Šef, i ti si dao sve od sebe. Nevjerojatno ukusno. Pokušao sam. Djede, definitivno nisam očekivala takvu ljepotu od tebe. Ne znam ni odakle početi, možda s crvenim. Veliki plus je što si napravio ne samo koktel, već s lizalicama. Vrlo je ukusno. Djede, ti si pobjednik. Djede, ti si pobjednik. O, stvarno? Hura? O, hvala ti, unuko. U trećem krugu pripremi mi neku neobičnu salatu. Salata? Lako. Biće gotova. Nikad nisam kuhala salate. Mislim da je lako. Cure, polako. Ja prva. Imam sjajan plan. Svi znaju da nema ničeg boljeg od povrća koje uberete iz vrta. Pa zašto ne bih imao svoj vlastiti kućni vrt? A uzet ću neke uzorke iz toga. Na primjer salatu. Zato samo trebate posaditi sjeme salate u lonac sa zemljom. O, salata je gotova. More usput je eksperimentalno. Trebalo bi narasti za nekoliko sekundi. Voda, u redu. Pa, to je samo voda. Ali pogledaj kako brzo je salata ispala. Po mom mišljenju, ovo je pravo čudo. Da, djedice, očito ne zna kako rukovati povrćem. Tko to jede? Pa, ovdje je komplicirano. Čuo sam da svi vole krekere u salati. Dakle, malo graha i umaka od rajčice na vrhu. Što? Kako odvratno izgleda. Tko to jede? Upravo sam napravio savršeno stanište za dinosaura. Ima trave i kamen, sve što ti treba. I ukusno je. Mislim da ova kreacija može nadmašiti bilo koju drugu salatu. Dakle, imam sve šanse. Prvo, treba skupiti sve povrće zajedno i narezati ga na komade. Vrlo je lako to učiniti, ali obična salata je dosadna. Evo salate napravljene u stilu moderne umjetnosti. Ovo je nešto super cool. Djed, to je sjajno. Šef, sviđa li ti se? Ne, sviđa mi se salata koju ću napraviti. Prvo, tanjur treba namazati umakom. Zatim, raženi kruh treba staviti u blender da se samelje u sitne mrvice. Mrvice treba posuti po umaku. Sada će se koristiti povrće. Posadit ću ih kao da rastu iz ovog umaka, odnosno iz zemlje. Po mom mišljenju, ovo je vrlo neobična ideja. Ovako se salate poslužuju u najboljim restoranima. Sve izgleda jednostavno nestvarno. Podijelit ću to s djedom. Kakav cool i ogroman dinosaur. Pitam se od čega je napravljen. Prestani. Da vidimo! Čokolada! Osim toga, nerealno je ukusna. Kakva je ovo stijena? Loše je. Ne volim grah. Nisam znao. Seko, uzalud si išla u umjetničku školu. Ne možeš ni povrće nacrtati. Probaj za sebe. Ali kuharova salata izgleda najcool. Pa, vrijeme je da je probam. Gdje je moja žlica? Idemo. Samo zelje. Mrzim to. Samo si premlad. Ne. Mala sestro, čestitam ti na pobjedi. To je sjajno.
Danas imam stvarno sreće. Osjećam se kao pravi kuhar. Ah,